Branimir Farkaš. Trg Sintagma nova je grčka agora, mjesto okupljanja, gledanja ljudi, sastanaka, razmjene mišljenja. U izborno doba ovo je mjesto stranačkih skupova. Uoči prošle nedjelje održavali su se svakoga dana. Jedna nasuprot drugog, europske boje do nedavno vladajuće stranke i Srpi Čekić komunističke partije. Prošle je nedjelje grčka demokracija pokazala zube sjedištu europske moći u Briselu koji pokušava upravljati financijama zajedničke monete. Odabrali su čovjeka koji želi otpisati pola grčkog enormnog duga, a koji su uglavnom platili partneri iz eurozone. Siriza je ponudila jednostavan rječnik, nada, dostojanstvo, nezadovoljnicima koje je stvorio pritisak nerazumljivih termina. Proračunski deficit, strukturna reforma, fiskalna disciplina, maastrichtski kriteriji. We have a major reduction in our salaries. Moreover, teachers in public schools, we have suffered because of the increase of working hours and the worsening of working conditions. Furthermore, the children have suffered the crisis, so we have many school leavers. PDV je u Grčkoj porastao za 3 puta u proteklih 6 godina, a od plaće, s obzirom na nove poreze, ostane 40% manje nego 2008. godine prije početka krize. No uz sve te mjere dug je porastao na 170% BDP-a zato što je taj bruto društveni proizvod pao za četvrtinu. Greek economy is a service-based economy, and before 2009 its main power axis was the fact that people were spending. Now this is not happening because people do not have the money to spend. No žive li Grci zaista tako loše? Tsipras obećaje da će vratiti minimalnu plaću na razinu prije krize, no to je dvostruko više od minimalne plaće u Njemačkoj. Razlika između plaće i mirovine u Grčkoj je minimalna. Učiteljica je prije krize imala plaću 1600 eura, a mogle očekivati mirovinu od 1300. To se financiralo jeftinim zaduživanjem zahvaljujući snazi zajedničke valute, dok vreća dugova nije postala preteška da se podigne. Sada su primanja smanjena za 40%, a porezi povećani 3 do 4 puta, pa se mora priznati, šok za Grke nije mali. Πρέπει να γίνει μια μεγάλη αλλαγή, να σταματήσουν οι Αμερικάνοι να διοικούν τον τόπο. Οι Αμερικάνοι να διοικούν τον τόπο. Πρέπει να σταματήσει αυτό. Το έχουμε καταλάβει. Πάει να γίνει κάτι στις εκλογές. Πιστεύω ότι θα γίνει κάτι. Tržnica je mjesto na kojem europska Atena najviše sliči istoku i Aziji. Ponuda je prebogata, ali se ne kupuje puno. Όχι, δεν είναι καλά η δουλειά. Όχι, όχι. Κάτω. Δεν έχει κόσμο, δεν έχει λεπτά, τίποτα. Τώρα αυτή είναι. Δεν είναι τίποτα άλλο. Cijene su slične, neznatno više nego u Hrvatskoj. Kava u centru 2 eura, sendvič 5, skromni ručak 10 do 12. No prosječna plaća je 1000 eura, dok je u Hrvatskoj 700. Živi se bolje, ali se puno više i prosvjeduje. U mnogo stvari Grčka je vrlo slična Hrvatskoj. Nezaposlenost je 25% među mladima preko 50. Industrija je preživjela u tragovima, ekonomija je uslužna, oslanja se na turizam i potrošnju. Sve se uvozi i razlika bilance krpa se dugovima. Cijene stanova su se suno vratile, a krediti ostali visoki. Ima puno deložacija, a kao i u Hrvatskoj nudi se podstanarstvo u vlastitom neotplaćenom stanu. They won't drink a coffee and a sandwich, they only drink a coffee, or they don't drink 3 beers anymore, they don't take extra meals. Everybody's afraid, you know, even the people that got money, they don't use it so much, you know, everybody's keeping it. Chris Foudas je nasljednik obiteljskog kafića u središtu Atene. Imao je različitih poslovnih planova, no sad samo želi održati ovaj kafić od kojeg žive i njegovi roditelji. 2 years before I said it can't go any more down, but still it's going. So now I'm not saying that, I'm just expecting for the worst, so when the good news comes, I'll be better. Očekivanja mnogih su velika, no što Siriza zapravo može? Obviously, it will be a significant political change in Greece, but for this political change to practically take place, they need to implement their agenda,
And I'm quite cautious to see up to what extent they will be able to do so, because they are not the only ones who decide, but they need to sit on the same table with the creditors of Greece. And if the creditors disagree, then Syriza will have a problem of financing the Greek economy. Ono što Syriza može, ako preživi ova iskušenja, je iskorijeniti klijentelizam koji je vladao Grčkom 40 godina kad su se na vlasti smjenjivale dvije stranke, lijevi centar PASOK i desni centar Nova demokracija. Zatvoren krug političara stvorio je paralelni stranački sustav vlasti i monopolizirao zemlju. Vidjet ćemo ima li Syriza snage da pokrene revoluciju protiv štednje i kako je najavila promijeni lice cijele Europe. No promijeni li lice tradicionalne grčke politike, birači će dobiti dio nade za koju su glasovali.